Dame i gospodo, dragi ljubitelji prirode i glazbe, dobar vam večer i dobrodošli u Zmaje vrt obitelji Valkaj ovdje u Železnu goru. Na oko 2 hektara ovog brijega, obitelj Valkaja, poneprije dr. Kristijan Valkaj, koji si manjim živi, metaforički rečeno, 48 sati na dan, već 30 godina sadi uzgaja održava moguće i oko 1000 stabala, ukrasnih grmova, biljaka i cvijeća. Ovaj vrt sadrži brojne umjetničke skulpture, uglavnom od keramike, budući da je tu obiteljska tvrtka za proizvodnju keramičkih suvenira Keramos Valkaj. Skulpture i suveniri tematski predstavljaju kulturu, etnografsku i prirodnu baštinu Međimurja. Ovaj vrt je kombinacija biljnih sorti, umjetnosti i beskonačnosti. Prošle godine uživali smo u nečem što je prvi put organizirano na ovim našim prostorima. Uživali smo u bezvremenskom koncertu i spoju glazbe i prirode. Vi koji ste bili ovdje sigurno se sjećate bravuroznih izvedbi nadaledog poznatog ansambla zagrebačkih solista, zatim mezzosopranistice Dore Dučakijević, baritona Bernarda Hanskija i naše međimurske primadone, naše neponovljive sopranistice Evelin Novak. I za večeras su vrijedni domaćini i organizatori priredili koncert za pamćenje. Tako ćete imati priliku čuti istaknutu pijanisticu Martinu Filjak, prekrasne glasove sopranistice Marije Kuvar-Šoša i naše međimurske mezzosopranistice Nine Tarandek. Tu je i tenor Domagoj Dorotić, a svi oni uz klavirsku pratnju Marija Šoše, Lane Bradić i Nikole Grabara. Producent ovog koncerta je istaknuti slovenski glazbeni producent Žorž Draušnik. U koncertnu večer uvešće nas pijanistica Martina Filjak. Sudeći po briljantnosti, senzibilnosti i umjetničkoj fantaziji svirke koju su mnogi imali prilike čuti, pohvale, kritike i općenita pažnja koju Martina Filjak dobiva za svoje izvedbe posve su zasluženi. Rođena je u obitelji pijanista, a gospođica Filjak, koju krasi životopisna i privlačna scenska prisutnost, očigledno je odlično školovana od najranije dobi, što sigurno ima utjecaj na snalažljivost njezine tehnike i prirodnost njezine muzikalnosti. Glazbenu je naobrazbu stekla na Muzičkoj akademiji u Zagrebu i na Bečkom konzervatoriju, a potom je završila u renomiranoj klasi za soliste u Hanoveru. Dobitnica je brojnih nagrada i priznanja. Posljednjih nekoliko sezona Martina je nastupila uz vodeće svjetske orkestre i surađivala sa uglednim svjetskim dirigentima i umjetnicima. Poslušajmo preludiju Amonu za orgulje Johana Sebastiana Baha i Franca Lista. Dame i gospodo, pozdravimo Martinu Filjak. Thank you.
Ljepota ženskog glasa nekako se stapa s ovim prekrasnom prirodom. Zato večeras tu ljepotu potpunjuje i sopranistica Marija Kuhar-Šoša, višestruko nagrađivana pjevačica, te po riječima kritike jedna od najsvestranijih pjevačica u Hrvatskoj. Diplomirala je na Muzičkoj akademiji u Zagrebu, studij glazbene kulture i studij pjevanja u klasi Lidije Horvat-Dunjko. Za vrijeme i nakon studija osvojila je brojne nagrade i priznanja u Hrvatskoj i inozemstvu. Surađuje s hrvatskim baroknim ansamblom te nastupa i s ostalim hrvatskim inozemnim orkestrima. Tu su Zagrebačka filharmonija, Slovenska filharmonija, Beogradska filharmonija, Simfonijski orkestar Hrvatske radio televizije. Radila je s mnogim priznatim redateljima te nastupala na poznatim glazbenim događanjima. Na sveučilištu Roja Dobrile u Puli trenutno djeluje kao docentica pjevanja, a za svoj prvi nastup odabrala je ariju iz opere Lastavica, Giacomo Puccinija, Tko može dokučiti Dorotin lijepi san. Marija Kuhar-Šoša. Međimurje spravo može reći da je rasadnik prekrasnih ženskih glasova, među koje se ubraja i darovita mezzosopranistica Nina Tarandek. Glazbeno školovanje započela je na glazbenoj školi u Varaždinu, gdje je upisala teoretski smjer i solo pjevanje u klasi profesorice Darije Hreljanović. Magistrirala je studij opernog pjevanja 2011. u konzervatoriju grada Beča u klasi Julije Konvel i Ute Švab, te smjer oratorija kod primadone Birgit Steinberger. Godine 2006. osvojila je prvu nagradu na natjecanju Fidelio u Beču. Od rujna 2009. do lipnja 2011. bila je članica Međunarodnog opernog studija opere u Frankfurtu, gdje je već pjevala zapažene uloge, a u sezoni 2012-2013. postaje stalnom članicom ansambla ugledne opere u Frankfurtu. Večeras naša međimurska primadona izvodi ariju Rodih se za jad i suze, nema više tuge,
iz Rosinijeve komične opere Pepeljuga. Dame i gospodo, pozdravimo mezzosopranisticu Ninu Tarandek. Il mio lungo
Prekrasnih dama, vrijeme je da nam se predstavi jedan gospodin tenor Domagoj Dorotić. Glazbeno obrazovanje je počeo kao trubač u glazbenoj školi Ferdo Livadić u Samoboru, a srednju glazbenu školu završio je u Zagrebu na glazbenom učilištu Eli Bašić. Diplomirao je 2008. godine u klasi profesorice Vlatke Oršanić na Muzičkoj akademiji u Zagrebu. Dvije godine poslije postaje solist opere HNK u Zagrebu i ostvaruje mnoge značajne uloge, a istovremeno nastupa i u splitskom HNK. Od gostovanja na inozemnim pozornicama izdvaja se nastup u Litvanskoj nacionalnoj operi u Rigi, a od 2015. do 2020. angažiranje u statusu prvaka u operi HNK u Osijeku, a od veljače ove godine angažiranje u Hrvatskom narodnom kazalištu Ivana Plemenitog Zajca u Rijeci. Večeras je naš istaknuti tenor za premijerni nastup u ovom Zmajevom vrtu odabrao ariju Don Josea iz opere Carmen, Cvijet koji si mi baciva. Pozdravimo Domagoja Dorotića. Oh!
U nastavku programa uživat ćemo u jednom prekrasnom duetu naših dama uz klavirsku pratnju Marija Šoše. Marija Šoša rođen je u Zadru. Nakon završetka srednjoškolskog obrazovanja, 1998. godine upisuje studij klavira na Muzičkoj akademiji u Zagrebu u klasi profesora Ljubomira Gašparovića, gdje je diplomira 2003. godine. Nakon diplome upisuje poslijediplomski studij na sveučilištu Mozarteum u Salzburgu u klasi Klausa Kaufmana i magistrira 2006. Još tijekom srednjoškolskog obrazovanja te za vrijeme studija na Muzičkoj akademiji u Zagrebu osvajao je brojne nagrade i priznanja na regionalnim, državnim i međunarodnim natjecanjima na kojima osvaja i vrijedne nagrade. Trenutno radi kao predavač klavira na Muzičkoj akademiji u Zagrebu. Poslušajmo duet Cvijeća kojeg izvode Marija Kuhar Šoša i Nina Tarandek, a nakon toga ponovo nastup Martine Filjak u izvedbi dijela Miserere Franca Lista. Je ne serai pas la brune.
Pijanist Nikola Grabar rođen je u Čakovcu. Glazbeno školovanje započeo u umjetničkoj školi Miroslav Magdalenić u Čakovcu u klasi profesora Branimira Magdalenića. Nakon završene osnovne škole upisuje srednju glazbenu školu Pavla Markovca u Zagrebu u klasi profesora Domagoja Guščića. S nepune 23 godine ukazala mu se prilika da ode raditi u Ujedinjene Arapske Emirate, točnije u Dubaj, gdje se zaposlio u tamošnjoj najistaknutijoj glazbenoj školi. Redovan je gost na velikim manifestacijama i eventima te surađuje s glazbenicima na hrvatskoj glazbenoj sceni. U njegovoj pratnji poslušajmo serenadu Josipa Hacea u izvedbi naše Nine Tarande. Yeah.
Gospođa Lana Brandić završila je klavirski i teoretski odjel Muzičke akademije u Zagrebu i završila Hochschule für Musik und Kunst u Grazu. U 23 godine iskustva surađivala je sa vrhunskim opernim pjevačima, prateći ih na koncertima, pripremajući s njima operne uloge i repertoare za velike međunarodne scene. Sudjelovala je na poznatim festivalima u Hrvatskoj i Europi, službeni je pijanist međunarodnog opernog natjecanja Zinka Milanov u Rijeci, surađuje redovito sa Zagrebačkom filharmonijom i zborom zvjezdice u pripremi projekata kao i koncertima. Trenutno radi kao profesor na Muzičkoj akademiji u Zagrebu, a večeras nastupa kao klavirska pratnja Domagoju Dorotiću. Pa poslušajmo ariju To je cijelo moje srce iz romantične opere Franca Lehara Zemlja smješka u izvođenju Domagoja Dorotića, a nakon toga Marija Kuhar-Šoša otpjevača ariju Kada sama idem ulicom iz opere La Boheme Giacoma Puccinija, te za kraj prvog dijela večerašnjeg koncerta duet iz iste opere kojeg će izvesti Marija Kuhar-Šoša i Domagoj Dorotić uz klavirsku pratnju Marija Šoše. Uživajte! Sag mir noch einmal,
Evo ovime završio prvi dio ovog koncerta. Našim umjetnicima dat ćemo 15 minuta da se odmore i malo zagriju jer im nije baš ugodno ovdje. Reći ću samo to da evo kupnjom ove ulaznice vi ste pomogli da se održi ovaj večerašnji koncert. Ovdje s moje lijeve strane su suveniri Karamoz Valka koje možete također kupiti. Kupnjom tih suvenira pomažete održavanje ovog Zmajevog vrta. S desne strane se možete okrijepiti. Recimo da je ovaj koncert i u sklopu 10. likovne kolonije umjetničke ovdje u Štrigovići su organizatori općina Štrigova i turistička zajednica općine Štrigova. Prati nas i Eme Džimurje u direktnom prijenosu. Dakle, pauza od 15 minuta, odmorite se i onda nastavljamo dalje. Poštovana publiko, evo smjestite se, za koji trenutak započinjemo s nastavkom večerašnjeg koncerta ovdje u Zmajevom vrtu obitelji Valkaj.
I u ovom drugom dijelu koncerta moći ćete uživati u muziciranju izvrsne Martine Filjak, predivnim glasovima Marije Kuvar-Šoše, Nine Tarandek i Domagoja Dorotića, naravno uz klavirsku pratnju Lane Bradić, Marija Šoše i Nikole Grabara. Recimo i to da je glazbeni producent ove večeri gospodin Žorž Draušnik. Kako smo naše izvođače predstavili u prvom dijelu koncerta, ja vas neću smetati u ljepoti glazbe, pa se prepustite i uživajte. Za početak ovog drugog dijela, Martina Filjak i Nocturno opus 9 za lijevu ruku Aleksandra Skrjabina, pa pozdravimo još jednom Martinu Filjak.
de lindas mujeres, de sangre y de sol.
Thank you.
ne abbiamo nuda, li piange dolci fremiti che suscita l'amore, poiché per gli occhi al cuore onnipotenteva. Li piange dame i gospodo, evo pozdravimo redom gospođu Lanu Bradić koja je korepetirala danas, Mario Šoša ovdje s nama, Nikola Grabar, evo Nikole, Martina Filjak, Domagoj Doretić, Marija Kuvar Šoša i Nina Terandik. Evo, ja ću sada zamoliti domaćine, gospodina Kristijana Valka i njegovu suprugu, da zapravo za naše drage goste, evo, stiže jedan prekrasan poklon, pošto je ova epidemija korone, to se ne smije direktno davati, pa onda poslije će oni ugrabiti ko šta stigne iz ove koše. Evo, ovo je zavala još jednom i obitelji Valka i kao organizatorima, oni već smišljaju što nas čeka iduće godine, a mi još jednom pozdravimo drage umjetnike koji su večeras priredili prekrasnu glazbenu večer, molim vas jedan veliki pljesak.